Poštovani gledatelji, dobar večer. On je liječnik, pedijatar, genetičar, forenzičar. Jedan od utemeljitelja forenzičke DNK analize u svijetu i u Hrvatskoj. Profesor na 2 američka, 1 kineskom i 3 hrvatska sveučilišta. Objavio je više od 200 znanstvenih radova. Jedan je od najcitiranijih Hrvata u svijetu, a punih 6 godina bio je, kako kažu, najuspješniji ministar znanosti i sporta. Čast mi je zadovoljstvo emisiju u svom filmu pozdraviti profesora doktora Dragana Primorca. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i hvala na vašem pozivu. Evo, profesore Primorac, čovjek ste nevjerojatnog životnog ritma i energije, već mjesecima vas u stvari pozivam, ali ste stalno na nekom drugom kraju svijeta, u nekom drugom projektu. Šta je trenutno aktualno? Pa ovih dana zapravo radimo na pripremi skupa koji će, ja bih rekao, biti najsadržajniji znanstveni događaj u 2019. godini. On će biti početkom ili sredinom lipnja u Splitu. Okupit će 4-5 dobitnika Nobelove nagrade. Radimo ga u suorganizaciji sa najpoznatijom američkom klinikom Mayo. I iznimno me veseli što ćemo s tog skupa poslati poruke kuda ide medicina 22. stoljeća. Istodobno imamo jedan veliki projekt u specijalnoj bolnici Svetoj Katarini oko uvođenja farmakogenomskog testiranja. Dakle, svatko od nas reagira potpuno drugačije na lijek. Nekome 5 mg lijeka neće pomoći, nekoga 5 može ubiti. Jedini način da otkrijete zapravo što se događa je da napravite genetsko testiranje. Mi radimo sa suradnom institucijom Mayo klinike analizu 25 gena za otprilike 360 lijekova. I treći vrlo atraktivan projekt koji radimo, to je aplikacija takozvanih mezenhimalnih matičnih stanica koje dobijemo iz mikrofragmentiranog masnog tkiva sa ciljem liječenja osteoartritisa. Imamo fenomenalne rezultate i pokazali smo da u velikom broju slučajeva ugradnja proteze kuka ili koljena može biti odgođena. I zapravo imamo mehanizam jer po prvi put je jasno pokazano da te stanice koje se nalaze, a jako ih je puno od pericita, mezenhimalnih matičnih stanica, endotelijalnih progenitora, mogu povisiti razinu glikozaminog-glikana tipičnih proteina za hrskavicu. Ona postane kvalitetnija, bolovi nestanu i to je zapravo jedan od naših prioriteta ovih dana što radimo. Različite specijalizacije, dakle, i pedijatar, i genetičar, i forenzičar. Koliko je godina usavršavanja i učenja bilo za sva ta znanja i ekspertize? Pa gledajte, ja mislim da moje usavršanje još nije stalo. To vam je jedna konstanta i jedini način ako želite biti konkurentni i u vrhu svjetske znanosti ili svjetske medicine, što vam je jednu ruku i izazov, jer radite sa najboljim, najkvalitetnijim ljudima i to vam je konstantan motiv. Ja tu filozofiju nastojim prebaciti na moje studente. Mladi ljudi, puni energije, na jedan poseban način svijet gledaju kroz oči njihovog mentora. A ja želim da oni vide svijet u najboljem mogućem svjetlu i zapravo da shvate da pitanje uspjeha nije pitanje slučajnosti, to je pitanje odabira. I ja kod njih tražim da oni već danas odaberu izvrsnost i na tom putu ih ništa neće moći zaustaviti. Jesu li svi jednako, kako bi rekla, predisponirani za uspjeh? Što je po vama presudno? Koja bi recimo to vrlina i osobina bila ključna da bi se došlo na taj rang izvrsnosti? Pa gledajte, moja životna karijera je krenula iz Splita. I moramo se složiti da Split, osim vrijednosti koji ima jednu bogatu tradiciju i ljude pune energije, zapravo je mali grad ako ga usporedite sa New Yorkom, Chicagom, Londonom, Parizom. Međutim, Split je dao veliki broj iznimnih sportaša, ako hoćete znanstvenika, ljudi koji su se bavili književnošću i tako dalje. Ja mislim da velikim udjelom, osim onog našeg nasljeđa koje imamo, jedan možda prkos, želimo pokazati da možemo biti uspješni, su radne navike. I ako napravite simbiozu jednog i drugog, i ako imate mogućnost prepoznati ljude koji su predodređeni da mogu raditi godinama naporno, uložiti sebe i dati najbolje godine svog života, ja mislim da je uspjeh zajamčen, bez obzira dolazili vi sa Manhattana, Splita ili nekog drugog mjesta. Za vašu znanstvenu karijeru ipak možemo reći da je bilo presudno vaše školovanje u Sjedinjenim Američkim Državama od 90. do 97. To je država izuzetne znanosti, moćne ekonomije i to sinergijski daje prave rezultate. Što ste tamo zapravo naučili? Što vas je taj period života naučio? Pa gledajte, prvi moj šok je nastupio dolaskom u Ameriku kad smo bili na jednom predavanju jednog Nobelovca Phil Sharpa, koji je tijekom svog predavanja u jednom trenutku rekao:
u auditoriju od 300-400 ljudi, oprostite, ja ne znam odgovor na vaše pitanje, ja ću otići u moj laboratorij, pogledat i odgovorit ću na vaše pitanje za nekoliko dana. U meni se tada srušio svijet. Ja dolazim iz Hrvatske gdje svi sve znaju, u Ameriku gdje Nobelovci znaju jako malo. I zapravo tada je krenulo sustavno rušenje moga ega, kako bi došao na jednu razinu kako zapravo mogu biti otvoren za nova znanja, nova promišljanja. U Americi je nevjerojatno važno govoriti istinu. I cijeli vaš život mora biti proziran i čist kao čaša. Jedan od mojih mentora, koji je zapravo zaslužen za odlazak velikog broja ljudi iz Američke države, profesor Matko Marušić, i uvijek govori o tim postulatima kojih se ja držim uvijek. I onda zapravo Amerika vam dođe kao jedna sjajna kombinacija gdje u konačnici ono nasljeđe koje dolazi iz Hrvatske, mladih ljudi, uvijek ispliva na površinu. I u Americi možete doslovno letiti koliko god vi to želite. Uopće nije važno odakle dolazite, nije važno vaša podloga, materijalno stanje. Vi dobijete jednu priliku i zapravo u tom okružju veliki broj naših ljudi se jako dobro snalazi. Možete li zapravo zamisliti da se takav način odnosa prema školovanju, znanosti i transparentnosti implementira i prenese u Hrvatsku? Ovdje je zapravo sasvim drugačija situacija. Mogu, jer to vam je način kako ja, moji studenti i ljudi u mom okruženju žive. U onom kratkom vremenskom... U Hrvatskoj. Vi danas možete biti u specijalnoj bolnici Svetoj Katarine, raditi vrhunsku znanost, raditi vrhunsku ortopediju, bavi se matičnim stanicama, farmakogenomikom ili slično. Ali u jednom vremenskom periodu, dok sam bio ministar znanosti, obrazovanja i sporta, želio sam svjedočiti jednu drugačiju Hrvatsku. U 6 godina smo udvostručili proračun. Zaposlili 2500 znanstvenih novaka, to je 10% najboljih mladih diplomanata u Hrvatskoj. Pokazali da ima razloga živjeti u Hrvatskoj. Vratili 150 doktora znanosti. Izgradili oko 350.000 metara kvadratnog prostora na sveučilištima. Uveli državnu maturu. U osnovnoj školi uveli 2 strana jezika. I pokazali smo da Hrvatska može biti drugačija. I naravno, ja duboko vjerujem u takvu Hrvatsku. A sa vremena na vrijeme neki drugi ljudi nam poljuljaju vjeru u takvu Hrvatsku. I ne smijemo dozvoliti da oni budu većina. Nikako. Evo, recimo, ovo me zaintrigiralo da ste uspjeli, dakle, vratiti iz svijeta 100 doktora znanosti. To se sjećam te priče. Danas smo svjedoci egzodusa. Ljudi odlaze, liječnici konkretno masovno napuštaju Hrvatsku. Kako ste uspjeli, s kojim preporukama vratiti te ljude? Vi danas kad dođete u Berlin i neka druga mjesta gdje je veliki broj kolega, ja vidim, oni zapravo nemaju signifikantno veću plaću od onog što imaju kolege liječnici u Hrvatskoj. Ali, uglavnom mi kažu da su izgubili motiv za živjeti u Hrvatskoj jer se njihov rad ne vrednuje, nije kao takav prepoznat. Izgubili su temeljnu vjeru u moralni odnos prema njima, ali i njih i društva. U moje vrijeme, ja sam rekao, gradimo Hrvatsku državu znanja. I prvi sam svjedočio sa svojim dijelima. Hrvatska mi je prioritet iznad svega. I u tom trenutku smo osigurali određena sredstva koja su osigurala takozvanu subvencioniranu kamatu, gdje su oni plaćali vrlo mali dio, ispod 2% kamatu ako bi želili kupiti kuću ili stan. Osigurali smo znanstvene projekte i isto tako smo osigurali određen broj znanstvenih novaka ili asistenata ako se oni vrate. I oni su vidjeli da u tom periodu se događa jedna drugačija, nova Hrvatska. I naravno, nekoliko njih je u početku došlo i počelo testirati taj sustav. Ja sam imao jednu sjajnu suradnju sa hrvatskim rektorima na svim sveučilištima i sa direktorima hrvatskih instituta. Nakon prvih 10 ljudi koji su počeli svjedočiti da kreće jedna drugačija Hrvatska, ljudi su počeli dolaziti masovno. I stoga mi je i meni vrlo teško emotivno vidjeti da je prvi dan nakon mog odlaska zapravo taj projekt ugašen. On se engleski zvao From the Brain Drain to the Brain Gain ili povratak mozgova. Da je on potrajao, danas bi u Hrvatskoj bilo oko 400 ili 500 takih izvrsnih ljudi koji bi bili jedna ogromna snaga za promjenu Hrvatske. Ti su ljudi neopterećeni. Na te ljude ne možete utjecati, ne možete ih ucijeniti, nisu politički umreženi i oni su zapravo meni bili motiv i u suradnji sa hrvatskim znanstvenicima su zapravo napravili goleme pomake. I formula je bila vrlo jednostavna.
Ja sam preslikao model koji Izraelci koriste godinama. Imao sam nebrojne razgovore sa mojim prijateljem, premijerom Netanjahu. On me pitao kako to uspijevaš. Mi čak u Izraelu nemamo takvu dinamiku. Najvažnije je da ljudi vjeruju u onoga koji predvodi procese. Isto tako je podjednako ljudi da vjeruju da to što činite radite sa srcem i da je zapravo to za njihovo dobro. Predlažem da pogledamo kratki prilog s obzirom na vašu bogatu i znanstvenu i profesionalnu biografiju, vaš CV. Dragan is a unique individual. He's probably the most passionate, motivated, committed individual I've ever met. He is 100% invested in the interests of Croatia. On je po svojoj vokaciji liječnik, ali se već rano počeo baviti molekularnom biologijom, medicinom. Jedan je od pionira DNA forenzike i kao takav cijeli svoj nekakav smjer medicinski je usmjerio prema nekakvim genetičkim istraživanjima, do sad na razini hrskavice, kostiju, mezenhimalnih stanica i slično. Dragan is a visionary. He sees things that other people don't see and he makes things happen, and that's really important. Danas bez molekularne medicine i biologije ne možete ništa suvislo napraviti. Ono što je sreća bila za Primorca da je on imao rano mogućnosti to prepoznati. His many accomplishments are just incredible. From his assistance with the identification of victims from the war in Croatia and Bosnia, to his time as Minister of Science, Education and Sports, where he advanced the interests of education and science in Croatia. He helped to modernize the education system in Croatia and bring great resources to scientists across the country. And in recent times, he's been involved in trying to develop hospital systems across Croatia and to advance the interests of academic institutions like the University of Split. Morate ponuditi vrhunskim ljudima i pokazati im da nešto vrhunski radite, onda će oni doći. Nije problem onda da on skupi i 4 Nobelovca na svom ovom sad već tradicionalnom međunarodnom kongresu primijenjene biologije koju radi s Mayo klinikom i slično. Dakle, dođu tu Nobelovci, a isto tako sa uspješnim ljudima se povremeno, kad im to odgovara, vole i političari slikati. He is a remarkable individual. I always say that he has the energy of 5 people combined. You cannot stop him. Ja znam da je Dragan otišao u politiku iz najbolje želje da nešto napravi i mislim da je puno napravio. Odjednom je bio jedan preporod u njegovom mandatu gdje je on praktično udvostručio budžet za znanost i obrazovanje, gdje su udžbenici bili besplatni, prijevoz, smještaj, osnovano nekoliko sveučilišta, veleučilišta, bezbroj škola i svega. Isto tako, postotak obrazovanih ljudi na početku njegovog mandata i na kraju je skoro pa utrostručen. He is dedicated and he's committed to advancing the interests of people in Croatia, and I respect him probably like no other person I know, and really feel like he's my brother. Evo, profesore Primorac, vidjeli smo vaše brojne ekspertize, međutim vrlo interesantna i jako bitna u zapravo hrvatskoj povijesti i stradanjima koje smo imali u Domovinskom ratu je bila vaša ekspertiza iz forenzičke genetike, gdje je bila zapravo vaša uloga ključna i vaših suradnika u identifikaciji nestalih žrtava Domovinskog rata. Praktički ste počeli uz profesora Lauca to raditi na svjetskoj razini u Hrvatskoj. Ljudi su dolazili, evo, sticajem tih nesretnih okolnosti, mi smo tu imali zapravo šta raditi. Kako je to izgledalo tada? To su vam bile prve godine rane 90. gdje vi zapravo niste imali tehnologiju koja je bila razvijena u svijetu. Ja se sjećam mojih prvih razgovora sa kolegama iz američke vojske, državne policije Connecticuta, državne policije New Yorka, FBI-a, kad su mi zapravo oni rekli, mi bi vam vrlo rado pomogli, ali smo upravo sada u fazi razvoja tehnologije koji će nam pomoći da dođemo
do identiteta osoba koristeći DNA tehnologije. I bio je vrlo jedan zanimljiv trenutak 1991. godine i moj razgovor sa profesorom Mitchom Hollandom, koji je tada vodio Institut američke vojske u Rockvilleu, koja se, ja bih rekao, ta cijela grupacija fokusirala na pokušaj identifikacije američkih vojnika iz Vijetnama i Koreje. I zapravo mi zajedno pokrećemo i radimo kao pioniri osnovne aspekte forenzičke genetike koja će biti korištena za identifikaciju žrtava masovnih grobnica. Mi tada nismo imali niti znanje, niti smo imali tehnologije. Svega nekoliko godina prije toga Alec Jeffery je u Britaniji riješio jedan slučaj koji je bio daleko jednostavniji jer smo imali puno više uzoraka bioloških. Mi smo se suočili s jednim drugim problemom. Trebalo je pokazati istinu o Domovinskom ratu. Jer do tog trenutka se vjerovalo da su svi podjednako krivi. I zapravo mi krećemo jedan veliki projekt. Ja dolazim iz Amerike tada sa profesorom Henryom Leeom, Mosesom Shenfieldom, Michaelom Badenom, zapravo velikanima koji su sudjelovali u rješavanju najvećih slučajeva u američkoj povijesti, od ubojstva predsjednika Kennedyja, Martin Luther Kinga, O.J. Simpsona slučaja i tako dalje. I mi zapravo krećemo i idemo po grobnicama, uzimamo skeletne ostatke, paralelno prikupljamo uzorke krvi članove obitelji u Republici Hrvatskoj, ali isto tako i u Bosni i u Hercegovini, jer smo u toj fazi počeli raditi sa Kupreškom grobnicom. I zapravo jedan veliki broj divnih ljudi unutar Kliničke bolnice Split, Zavoda za sudsku medicinu i patologiju, ali istodobno kreću i kolege i u Zagrebu, u Osijeku, Rijeci, na svim drugim mjestima. Mi zapravo činimo prve ozbiljne iskorake u području forenzičke genetike u svijetu glede identifikacije skeletnih ostataka. O tome tada piše New York Times, piše Chicago Tribune. Američki čuveni časopis Journal of American Medical Association radi veliku reportažu. Science čuveni piše reportažu. Znate zbog čega? Jer niko nije vjerovao da će jedan novi koncept identifikacije biti pokrenut iz jedne male Hrvatske. Mi smo tada radili sa srcem. Možete zamisliti kako bi to izgledalo da ljudi koji su stvarali današnju Hrvatsku budu zaboravljeni. I to su bili trenuci i ponosa, ali trenuci, ja ću reći pošteno, jedne duboke nervoze. Jer kad bi predavali prve skeletne ostatke, nisu bili veliki postoci identifikacije. Mi smo morali kombinirati i niz drugih antropoloških, patoloških, ako hoćete, analize dental zubala i slično. Da bi mi danas došli do toga da je danas forenzička genetika praktički je gotovo svaki slučaj koji radimo idemo sa vjerojatnošću 99,999. Pogotovo kad se radi o novim slučajima. A kolika je tada recimo bila vjerojatnost? Pa početci tadašnje vjerojatnosti su bili negdje oko 75%, 80%. I bilo je vrlo kompleksno kad bi radili identifikaciju. I onda dođete ljudima i kažete da, to je vaš brat. Da, možete zamisliti koji su to bili stresovi, ali zato sam neizmjerno zahvalan našim kolegama, forenzičkim patolozima, antropolozima, stomatolozima, koji su nam koristeći i druge metodologije dizali taj postotak iznad toga što bi nam dala sama genetika. I zato je vrlo važno reći, uspjeh jednog takvog tima je multidisciplinaran i genetika čini jednu vrlo važnu okosnicu i u principu danas je pravilo temeljno, a mi ga koristimo od identifikacija žrtava World Trade Centra i nekih drugih, da vi pokušate standardnim forenzičkim metodama utvrditi identitet. A onda ako nemate uspjeha, onda radimo analizu nuklearne DNA. Ako imate vrlo, ja bih rekao, teško oštećene uzorke, spaljene, onda idemo na jedan drugi nivo, to je analiza mitohondrijske DNA koja se isključivo nasljeđuje putem linije majke. Imate ogroman broj kopija. To isto tako možemo koristiti analizu Y kromosoma koji je svojstven ocu. Uglavnom, danas smo doveli do toga da su brojne države u svijetu, uključujući i Hrvatskoj, sigurne jer postoje forenzična DNA analiza. Vi ne možete napraviti, ja bih rekao, kazneno djelo, silovanje, ubojstvo, ostaviti neki biološki trag, otići sa mjesta događaja, a da vas mi ne identificiramo ako imamo prethodno vaš biološki trag u našoj bazi podataka. Autor ste i studija o porijeklu Evropljanja i muškaraca iz današnje Hrvatske. To me zaintrigiralo, muškaraca, zašto ne i žena? Kako ste uopće ušli u antropologiju? I zapravo, čini se da ste neke
mitove stare tisućama godina na neki način srušili tim uvidima? Ma gledajte, u znanosti, barem u ozbiljnoj znanosti kojoj se mi bavimo, jedino vam je motiv i vrijednost vaših rezultata istina. Kad je rad u Science-u 2000. godine objavljen, to je bila prva studija na više od 1000 analiziranih takozvanih Y kromosoma koji su svojstveni muškarcu, pokazali zapravo kako je genetsko podrijetlo današnjih muškaraca unutar Europe. Kad me pitate zašto muškarci, razlog je vrlo jednostavan zbog toga što te regije Y kromosoma koji mi gledamo, one zapravo ne ulaze u rekombinaciju sa jednim drugim kromosomom kojeg zovemo X i vrlo je stabilan i prenosi se stabilno iz generacije u generaciju. I rezultati su zapravo pokazali jedno sjajan rezultat da je oko 80% genetskog materijala koji imamo na tlu Europe kod evropskih muškaraca danas koji žive, zapravo na tom području oko 80%. Možete zamisliti koji je postotak, tu oko 20-25 tisuća godina. Kad smo analizirali, otprilike to vam znači da one velike migracije koje su se događale, a mi smo i kasnije u našem članku u Nature-u, o tome mogu kasnije malo reći više, dobro proučavali. Ona prva migracija kad je išla prije otprilike 120 tisuća godina iz Afrike, druga prije 75 tisuća godina, bila jedna migracija prije jedno 50 tisuća godina i kasnije koja je krenula prema Europi. I mi smo rekli da postoje ta 3 vala koja su išla prema Europi. Jedan je bio u tom periodu, drugi je bio prije otprilike 25 tisuća godina. Iz Azije. Tako, iz Azije, iz raznih područja Azije. I onda vam je bila ona migracija koja je bila vezana za neolitik. To je kultura koja je donijela poljoprivredu na ovaj područje prije otprilike 7 do 9 tisuća godina i koja je donijela u današnju Hrvatsku negdje oko 15% genotipa iz tog perioda. I sad ćete se iznenaditi. Koliko god mi prije naših rezultata smo smatrali da je tada u tom periodu da su živjeli neki čudni ljudi, divljaci, izgleda da su oni činili puno manje zla nego što se danas čini. Jer je bila jedna ideja kad dođe ta jedna neolitska kultura prije 7-8 tisuća godina kad je donijela poljoprivredu, a zatekli su tada na današnjem prostoru takozvane lovce ili sakupljače hrane koji su mogli preživjeti samo od onoga što ulove, ubiju ili skupe sa tla. Mi smo mislili godinama da je ta nova populacija sofisticirana koja je poznavala ratarstvo, donijela žitarice, da je vjerojatno pobila tu populaciju i da je zapravo naselila ove prostore. Zapravo ne. Oni su se asimilirali, educirali ih kako prihvatiti nove tehnologije i zato imamo svega oko 15% genetskog materijala. Ja nisam siguran kako bi se današnji moderni čovjek, gledajući sve ponašao u tim uvjetima. Da. I to je jedna vrlo zanimljiva obzervacija. A kad gledate Hrvatsku... Što kažu te studije? Odakle dolaze zapravo naši preci? Jesmo li mi Slaveni ili smo Azijci? Šta, kako to sad? Dakle, 45% genetskog fonda koji postoji je otprilike na tom području današnjeg teritorija, današnje Hrvatske i šire regije, je tu negdje oko 20-25 tisuća godina. Ali ako pogledate da je negdje oko 2/3 ukupnog genetskog fonda muškaraca današnje Hrvatske tu u periodu prije ili odmah nakon ledenog doba, dok je 15% došao sa neolitikom, vrlo vam jasno govori da je na ovom prostoru čovjek preživio ledeno doba. Mi znamo da su bila 3 područja u Europi. Jedan je bilo područje današnje Španjolske ili Iberijski poluotok, područje Ukrajine i područje, kako ga mi zovemo, Balkansko utočište. I nakon otapanja ledenjaka, kad je preživio čovjek ledenog doba, on je radio disperziju prema sjeveru. I zapravo, pravilo genetike, nemate čistih naroda i Bogu hvala da je tako, jer gdje god imate migracije, gdje god imate kombinaciju različitih genotipova, gdje god imate interakciju među ljudima, imate mogućnost, ja ću reći simplificirano, neke zatvorene male skupine gdje postoje mutacije koje su učestalije razbiti. I zbog toga smo mi na ovim prostorima preživjeli toliko dugo i bilo bi šteta. Moramo priznati,
Nakon svih ovih stoljeća, desetljeća... Pa i 20.000 godina. I 20.000 da nekim suludim politikama ugrosimo budućnost Hrvatske. Koliko smo došli u personaliziranom pristupu liječenju zahvaljujući genetici i spoznajama koje ima znanost? Dakle, kao što ste rekli malo prije, nije svaki lijek za svakoga. Točno. Nije svaka doza za svakoga. Danas se suočavamo da neke terapije nekome jako dobro pomognu, drugome ne. Neko mršavi bez ikakvih problema sa određenom dijetom, drugi tamo dijeta ništa ne znači. O čemu se tu radi? To znači sljedeće. Pitanje molekularne dijagnostike, pitanje farmakogenomike. Farmakogenomika se godinama radi u Hrvatskoj uspješno u nizu institucija, vrlo vrijedni koji to rade od Kliničkog bolničkog centra Rebro i dalje. Međutim, mi smo sada došli u suradnji sa američkim kolegama do jednog novog panela koji ima 25 gena plus 3 dodatna gena koji su važni za razumijevanje koagulacije. I naša ideja je samo jedna. Svaki pacijent prije operacije, radimo mu taj test, u 5 dana dobijemo rezultat. Mi znamo kako će se on ponašati prije prvog reza, koliki mu je rizik da dobije, ne daj Bože, duboku vensku trombozu koja u određenom broju slučaja može dovesti do plućne embolije koja vodi u smrt, bili vi 15 godina ili 90 godina stari prije operacije. Znači možemo raditi točno selektivnu analizu. Taj farmakogenetski test će nam reći koji je optimalan lijek za tu osobu da nema previše veliko krvarenje, ja simplificiram, ili previše veliko zgrušavanje. Istodobno, taj farmakogenetski test nam kaže koji je najbolji lijek da reduciramo bolove tom pacijentu. I to je zapravo personalizirani pristup. Koliko je to standard, recimo, u liječenju masovno, recimo u inozemstvu, koliko je to skupo za jednog običnog prosječnog pacijenta u Hrvatskoj koji je zdravstveni osiguranik? Sjećate se onih dana kad smo uvodili forenzičku genetiku. Ista su bila pitanja koliko je to skupo. Pa sam ja postavio pitanje koliko vrijedi život jednog branitelja kojeg treba identificirati. I svi su se složili da je prioritet. Koliko vrijedi život jednog hrvatskog pacijenta? Ja mislim da nema nikakvog razloga da smatramo da život jednog pacijenta u Hrvatskoj je manje vrijedan od onog koji je u Americi. Personalizirani pristup vam predstavlja isto tako aplikacija matičnih stanica koje mi dajemo. Donedavno, kad vam došla osoba sa osteoartritisom tipom 4, gdje zapravo imate kost od kost, vi ste bili izloženi golemoj boli. Bili ste vrlo teško pokretljivi i po definiciji ste trebali ići prema protezi. Parcijalnoj ili totalnoj protezi. Ortopedi s kojim ja surađujem iz cijelog svijeta, zajedno sa našim timom, su pokazali da što ranije krenete sa terapijom takozvanog mikrofragmentiranog masnog tkiva koje dobijate od vlastitog pacijenta. Pročistite ga i uzmete ključne stanice, među kojima su mezenhimalne matične stanice, periciti, inače stanice koje prve dođe na mjesto ozljede, one počnu lučiti ogroman broj proteina koji pridonose cijeljenju. Što smo mi pokazali? Da ako pravovremeno djelujete, kvaliteta vaše hrskavice zbog sinteze novih proteina vam osigura da vi možete odgoditi ili čak u konačnici u potpunosti nikada ne otići na operaciju, odnosno zamjenu zgloba kuka ili koljena. To su golemi iskoraci u medicini. I opet vam ponavljam, nema nikakvog razloga da liječnici koji su sjajni u Hrvatskoj ili znanstvenici budu nešto malo manje vrijedni jer dolaze iz države od 4,5 milijuna ljudi. To je ono što ja kažem mojim studentima. Šimon Perez je rekao jednu rečenicu. No room for small dream. Sanjajte veliko. Ponašajte se kao dolazite iz jedne velike moćne države. Imajte prave partnere i svaki san će vam poslati realnost. Zar nije bolje zapaliti jednu svijeću nego proklinjati tamu i žali se kako je loše u Hrvatskoj? Interesantno, vi sami ste se bavili tekvandom u mladosti. Bili ste vice prvak bivše države, je li tako? Točno, točno. I tekvando je moja ljubav. Jer danas trenirate nešto? Pa da. Ja često sa jednom sjajnom ekipom iz Ministarstva unutarnjih poslova napravim trening. To su jedni posebni momci. I klub moj koji je osnovan prije 30 godina u Splitu funkcionira i zapravo tisuće mladih je prošlo kroz taj klub koji sad vodi Robert Prusac, koji inače fizioterapeut Hrvatske teniske reprezentacije, u kojoj je isto tako i ravnatelj naše bolnice, docent Borić, službeni liječnik.
Ali ja sam prošao i pionirsku školu Hajduka, bavio se atletikom i meni je sport jako puno pomogao u životu jer sam naučio sa malo godina što znači pasti u životu, znači izgubiti, ponovo se dignuti. Tako da sportaši, mislim, imaju jedan drugačiji mentalitet. A interesantno je da ste radili u studentskim danima kao zaštitar, kao tjelohranitelj. Pa gledajte, u životu vam je najvažnije proći sve na vrijeme. Kad imate malo godina i kad osjetite život, onda kasnije u životu možete se ponašati kako treba. Problem je kad počnete prolaziti život u 50. godinama, onda ne možete voditi ni sebe, niti druge. Da, istina. Dosta ste povezani sa sportom i kao sami sportaš. Evo, vidimo da vrhunski sportaši vrlo rado navraćaju. Da, ovo je hrvatska nogometna reprezentacija nakon pobjede sa Engleskom u slačionici. I mi smo zapravo službena bolnica Hrvatske nogometne reprezentacije Hrvatskog olimpijskog odbora, tako da veliki broj, zapravo ja bih rekao većina hrvatskih sportaša dolazi kod nas na dijagnostiku kad je potrebno operaciju napraviti i veliki broj njih prolazi medicinsku i kasnije dodatnu rehabilitaciju. I čini me neizmjerno sretni što imamo jedan doprinos tim vrhunskim rezultatima naših sportaša. Kako tumačite to da eto, iz razmjerno male zemlje imamo evo takve sjajne uspjehe, sad Davis Cup, svjetsko prvenstvo, drugi smo, kao da smo i prvi? To vam pokazuje da Hrvatska u svim segmentima može biti uspješna. Spominjali smo Izrael. Slična populacija u inovaciji hrvatskog sportu. I čini me sretnim što sam isto tako u jednoj fazi i kao ministar znanosti, obrazovanja i sporta kroz onaj zakon koji je zapravo spriječio stečaj cijele prve nogometne lige, košarkaške lige, rukometne, vaterpolo lige uspjeli spasiti hrvatski sport. Sretan sam što smo zbog golemih ulaganja, a iznenadit ćete se, tijekom mog mandata smo izgradili više školskih sportskih dvorana nego u povijesti Hrvatske, 211. I digli broj mladih ljudi koji se bave sportom, učenika sa 150 na 350 tisuća. Sa 150 tisuća na 350 tisuća. Tada je bila moja logika. Ako smo toliko izvrsni, a imamo 150 tisuća mladih, kako ćemo tek biti izvrsni ako dvostručimo taj broj? I Bogu hvala, sjajni rezultati promoviraju Hrvatsku na najbolji mogući način. Pazite, strateško pozicioniranje Hrvatske je potpuno drugačije nakon rezultata Hrvatske nogometne reprezentacije, nakon osvajanja Davis Cupa i nakon niza drugih pojedinačnih rezultata. Jer ne postoji područje ljudske djelatnosti koje toliko može napraviti promocija države kao sport. I zato ove naše sportaše moramo njegovati. Ja sam dio te priče ko malo vode na dlan. Da. Poznato je da imate izvanredne veze sa mnogim stranim državljanima, sa znanstvenicima, poslovnim ljudima. Osobni ste prijatelj mnogih Nobelovaca, Netanjahua, Pereza. Kako dolazite zapravo, recimo, u kontakt, na koji način se uspostavljaju takve veze? Pa gledajte, u životu vam je, evo na ovoj slici imamo Nobelovca Arona Čehanovera i Nobelovca Roberta Hubera. Prijateljstvo traje jako dugo i ono vam je sve bazirano na vašoj čestitosti u odnosu s ljudima, kvaliteti vašeg rada i u konačnici šta vi predstavljate. Ko je ovo? Izraelski Nobelovac Dan Shechtman. I iznimno važno kod tih ljudi, jer ti ljudi žele biti vezani za one ljude koji oni smatraju i da su uspješni i da su ljudi koje donose sa sobom neke nove vrijednosti. Jer morate znati da skup kojeg mi organiziramo svake 2 godine, skup koji organizira International Society for Applied Biological Sciences, je jedan od najvećih hrvatskih brendova. Ovo je Nobelovac Avram Herško, izraelski Nobelovac koji je na Tehnionu. Da predstavlja jedan od najvećih znanstvenih brendova gdje svake 2 godine dolazi 4 ili 5 dobitnika Nobelove nagrade. I u samom bordu te organizacije I u samom bordu su 4 dobitnika Nobelove nagrade. A vi ste na čelu tog borda? Ja sam na čelu, da. I ono što je sjajno, to je ta Hrvatska koju ja sanjam, koja može biti uspješna u svemu. Jer ako vi već imate 5 ili 6 tisuća vodećih svjetskih znanstvenika koji su zadnjih 20 godina došli i boravili i svjedočili jednu drugačiju Hrvatsku, kao što vidimo ovdje slika iz Dubrovnika, Nobelovac Robert Huber, Nobelovka Ada Jonat i Nobelovac Harald Zurhausen. Njima je normalno biti u Hrvatskoj i slati poruke kuda ide medicina 22. stoljeća iz Hrvatske. Nemojte me krivo razumjeti, ali svi smo umorni da govorimo o Hrvatskoj koja ima 1000 i nešto otoka, koja ima prelijepo more. Mi puno nismo za to zaslužni, dragi Bog, i nasljeđe je zaslužno. Idemo mi stvoriti neke druge vrijednosti kako bi naša djeca i svi ostali mogli svjedočiti o Hrvatskoj
čiji smo mi doprinijeli razvoj. I zbog toga mi je iznimno značajno da zapravo participiramo sa svim ovim ljudima koji vidite predstavljaju vrh svjetskog biznisa, svjetske politike i da svjedočimo da Hrvatska može biti iznimno uspješna i da Hrvatska može biti sjajan partner. Jer 4,5 milijuna ljudi nemaju veliku šansu za opstanak ako ti ljudi neće biti iznimno dobro obrazovani, ako neće biti iznimno dobro povezani, a o tome najbolje svjedoči izraelska dijaspora. I Hrvatska će uspjeti, usprkos onima koji ne vide kako treba u Hrvatskoj postaviti standarde života i slično. Ovo je Nobelovac Šimon Perez, to je moj brat Damir, profesor kaznenog prava. Mi smo bili jako bliski, on je jedan od mojih životnih mentora i čovjek koji je jako puno doprinio prepoznavanju Hrvatske u svijetu. On je čovjek s kojim sam potpisao prvi ugovor na 1 milijun eura, gdje je Hrvatska investirala 500.000 eura, toliko isto Izrael, i jedino u tim projektima su mogli participirati izraelski i hrvatski znanstvenici. To je Izrael napravio samo sa Amerikom i Njemačkom. Možete zamisliti šta je to predstavljalo tih godina za jednu Hrvatsku. I zato sam mu neizmjerno zahvalan. Da, Billu Clintonu sam zahvalio na jedan poseban način zbog toga što je doprinio u, ja bih rekao, završetku rata na ovim prostorima. I on je čovjek koji je pokazao jednu veliku energiju, pokazao je razumijevanje politike na ovim prostorima i zapravo taj kontinuitet koji on napravio se nastavio nakon toga. Bila je interesantan jedan događaj koji je bio vezan kad smo se mi našli u New Yorku i porazgovarali. On je bio do detalje upoznat s time što se događa u Republici Hrvatskoj. Do detalje. Tako da nam je iznimno važno i paziti kako i što radimo. Jer Amerikanci smatraju da baš Hrvatska nema konzistentnu politiku prema njima. Ovo je bio nevjerojatan događaj kad je predsjednik Bush došao u Hrvatsku. Prve rečenice koje su bile njegove prema meni: šaljem pozdrave moje majke, Barbare, koja je emotivno bila vezana za Hrvatsku ili je bila među prvim osobama koja je vjerovala u projekt koji sam joj ja predložio, i ona je iznimno zaslužna zajedno sa Amerike Ersom, Stevenom Skejkilom i nizom drugih ljudi, zbog čega smo mi postavili prvi laboratorij u Splitu, osigurali ta sredstva. I kada ovo sve pogledate, što da vam kaže? Radite sa srcem, vjerujete ono što radite, nastojite biti čisti, nastojite biti dobri, uspješni, neizdati. I onda možete imati budućnost. Sa Svetim Ocem moj bilo svega nekoliko dana pred njegovu smrt i dojmio me njegov odnos prema nama. Bio je duboko potresen sa svojom bolešću, ali je bio toliko strpljiv da nas je sve primio, blagoslovio i dao nam do znanja da u srcu nosi Hrvatsku. Meni je neizmjerno važna sreća Hrvatske i uspjeh Hrvatske. I kad to nosite u srcu i kad tako promišljate, onda zapravo sve što činite radite iz dubokog uvjerenja, a to vam niko ne može uzeti. Ne može vas niko kupiti. Niko vas ne može uvjeriti da radite suprotno. Ja mislim da je to načela kojima se moramo držati ako želimo dobro Hrvatskoj. Evo, napravit ćemo jedan mali break sa našom rubrikom Dvogled. Interesantno, tu je jedan prijatelj iz Hrvatske, a jedan iz Izraela, pa ćemo pogledati, pa ćemo kasnije komentirati. Dragana sam upoznao na fakultetu na 2. godini kad je on zapravo došao u Split iz Zagreba. Odmah je bio aktivan u studentskoj organizaciji, što treba istaknuti, i bio je vrlo aktivan u sportu. Igrali smo balun. Naravno da smo kompetitivni, svi tamo bili, tako da je to nešto čega se sjećamo svak na svoj način. I met the unique Dragan 15 years ago when he was the Minister of Science, Education and Sports. Came to Israel with another 2 ministers, and he looked at me and I looked at him, and from that moment we became friends. Kad napokon dođu Marsovci, ili kad ih upoznamo, prvo što će nas pitati gdje je njihov buddy Dragan. I have some good friends around the world, but I have one brother, and his name is Professor Dragan Primorac. Bilo je situacija u Americi, recimo, da Dragana vidite kako ima ruku na ramenu policajca koji ga zaustavio zbog prometnog prekršaja. Drugi naš jedan kolega, kad je pokušao izići iz auta, repetirali su pištolj na njega. To je uobičajena reakcija američkih policajaca, ali kod Dragana to ne vrijedi. How do you say he shoots high, you know? Pucati visoko. Yeah, with no limits, you know. Duša Hrvatska.
Dragan je izvana kao zvir u onom pozitivnom smislu, pun energije, radišan, stalno u pogonu. Like a lion, from the inside, sheep with a pure heart. Iznutra je osjećajan, ja bih rekao Ivana Brlić-Mažuranić, domaći janje. Divim se njegovoj energiji, prezentabilnosti i toj socijalnoj inteligenciji. I admire his adrenaline, his vision, his deeds. Zna me živcirat nekad kad me tira slikat se. Uvijek se mora slikat, mora se uvjekovići, tad mi baš ne mislimo uvijek na to, Dragan misli, eto. Sometimes you lose control when he watches, untruthfulness. Mislim da je medicinu izabrao zato što je to ipak najizazovniji, najprestižniji studij koji daje jednu veliku širinu i koji daje mogućnost integriranja struka, znanost i komunikacijske vještine. I believe that Dragan decided to study medicine because the world is sick. And he said, I must cure the world. Da može izmisliti lijek protiv samo jedne bolesti, vi vjerojatno očekujete da bi ja rekao da je to rak, ali ja mislim da je to lijenost i nerad. He would look after finding how to cure the evil of the world. Dragan je najsretniji kad zabije gol na balunu. When he does a good thing and people are happy. A poludi kad fali je Branku. Branka je gol. When we're surrounded with not loyal people. Kad bi bio lik iz crtića, I would call him Robin Hood. Superman se ubraja u likovi iz crtića, ako je onda Superman. Da može popit kavu s bilo kojom osobom na svijetu, mislim da je to pogrešno formulirano pitanje. To ne bi bilo za njega veliki problem organizirati, doći do bilo koga. A ako mislimo na one pokojne, onda bi vjerojatno bio neki od pokojnih američkih predsjednika. He would choose to have coffee with Moses. Na toj kavi bi razgovarali o tome kako Hrvatsku što bolje pozicionirati u svijetu. They will discuss the Ten Commandments. Kad ne bi bio liječnik, mislim da je bio izvrstan predsjednik UEFA ili FIFA. He would be a great believer. He believes in God. And he believes that everything that he is successful with is with the blessing of God. Kad bi Dragan bio predsjednik Republike Hrvatske s apsolutnim ovlastima, mislim da bi ukinuo nerad, organizirao bi radne akcije i vjerojatno mobilizirao ljude. Mislim da bi napravio decentralizaciju, ali on bi bio u centru. Dragan će otići u mirovinu. Never. Nemojte me nasmijavati. Će Dragan ići u mirovinu. Dragan je definitivno u svom filmu, taj film bi se trebao zvati I am what I am and I am for you. 24/7, 24 sata, 7 dana u tjednu, još 52 povlaka, 52 tjedna u godinu. Koji bi ga glumac mogao glumiti u tom filmu? Dragan himself. Mora biti Hrvat da promovira Hrvatsku, mora biti iz Hollywooda, jer kao filmska zvijezda, Goran Višnjić. Posljednja rečenica njegove biografije bila bi I can do more. U medicini imate verte, latinski, okreni stranicu, jer ima još. The record shows you took the blows, Dragan, and did it your way. Evo, profesore Primorac, čuli smo vaše prijatelje, zapravo nabrajaju te vaše vrline, upornost, međutim i tu ponekad tvrdoglavost u ostvarenju svojih ciljeva. Koji su sad sljedeći projekti pre vama? A kako drugačije ako nećete biti perzistentni i ponekad malo tvrdoglavi? Gledajte, puno je planova. Mi smo sad u završnoj fazi implementacije projekta personalizirane medicine koji zahtijeva veliki broj ljudi iz različitih područja, jedna prava interdisciplinarnost. I dobili ste neke novce iz Europske unije za ove projekte? Tako je. To vam je jedna suradnja koju konstantno radi Genos, kojeg vodi profesor Lauc iz Specijalne bolnice Sveta Katarina, i ukupan taj fond je bio negdje oko 7,6 milijuna eura za 9 institucija, ali cijela ideja se rodila od nas dvoje i mog prijatelja profesora Kapurala koji živi u Americi. Zapravo mehanizam je tog projekta bio utvrditi
nastanak akutne boli, križobolje i zbog čega ta akutna bol križobolja prelazi kod određenog broja ljudi u kroničnu križobolju. Mi smo pokrenuli jednu cijelu paletu istraživanja gena, proteina, šećera, glasničke RNA, epigenomike, kako bi utvrdili, jer u konačnici kad bi došlo do toga, to bi možda bio jedan i od mehanizama nastanka kronične boli. Dakle, mi u ovoj fazi idemo sa nekoliko velikih projekata prema Evropskoj uniji, ali i prema Sjedinjenim Američkim Državama. Imamo nekoliko velikih patenata koje želimo u ovoj fazi završiti. Mene jako u ovoj fazi zanima jačanje nekoliko programa koji će biti bazirani na hrvatskim i američkim sveučilištima po pitanjima personalizirane medicine, jer moramo stvoriti nove generacije liječnika koji će razumjeti ovaj moderni koncept. I s druge strane, unutar svega ovoga želim i jako ću zadržati i pojačati veze koje su u Americi u Izraelu. Jednostavno, ako tamo niste, ako tamo ne boravite, ne možete biti u žiži događanja. Tehnologije i sve što smo mi danas pričali će se u narednih 5-6 godina promijeniti. I želim vidjeti drugačiju medicinu, medicinu koju mi nismo učili, medicinu gdje ćemo bolesti koje su do jučer bile neizlječive liječiti. Želim vidjeti vrlo ranu dijagnostiku koristeći nova sredstva kako bi došli u poziciju da zapravo ne moramo i ne smijemo dobiti kliničku sliku bolesti. Dakle, ulazimo u liječenje daleko prije pojave kliničke slike. Želim vidjeti u forenzici, mojoj ljubavi, kako smo u konačnici u svakodnevnu praksu implementirali forenzičku fenotipizaciju i kako u konačnici, znači? Drugim riječima, kako ćemo iz biološkog traga kojeg pronađemo doći do opisa počinitelja kaznenog djela, iako njegov uzorak nemamo pohranjen u DNA bazi podataka. Dakle, to je jedna vrsta personifikacije, Anticipiranje, kako izgleda, da. I tu vam je umjetna inteligencija iznimno značajna, gdje vi možete u trenutku kad je napravljeno kazneno djelo, od čestica, peluda, biljaka, sjemena, napraviti rekonstrukciju. Dati sliku cijelog čovjeka. Apsolutno. I doći do perioda u godini, prije 20 godina, kad je osoba ubijena ili kad je napravljeno kazneno djelo. Dakle, to je jedan novi iskorak. A što se tiče, želim zaista se dogodi i zdravlje svim mojim suradnicima, mojim obiteljima i mojoj obitelji i svima nama koji smo u tom timu, jer bez ljudi ste zapravo niko i ništa. Možete imati tehnologije. I u konačnici, ono što je iznimno važno, moramo ova naša otkrića i naš rad na vrlo jednostavan način predočiti ljudima koji u konačnici toga moraju imati koristi. Hoće li Hrvatska prepoznati sve te nove stvari i gdje vidite Hrvatsku, kako će se ona nositi sa izazovima moderne znanosti, modernog svijeta? Hoćemo li konačno u neku petu brzinu? Pa prije par dana kad smo imali događaj oko farmakogenomike, onda je ministar Kujundžić rekao doslovno da se radi o povijesnom iskoraku za Hrvatsku. Da, sve više ljudi prepoznaje i zapravo dogodit će se ta Hrvatska o kojoj ja stalno pričam, istine, znanja, morala, samo zbog jedne stvari. Druga Hrvatska nema šanse. Drugačija Hrvatska nema šanse i drugačija Hrvatska ne može biti niti realna, niti je konkurentna, niti je zanimljiva. Čak i nama koji smo tu. I zato je moramo mijenjati. Jer ja duboko vjerujem da građani Hrvatske imaju pravo na drugačiju Hrvatsku. Oni su je zaslužili. A mladi ljudi mogu ostvariti svoje snove u Hrvatsku. Ako je potrebno, neka odu na kraći vremenski period, kao što sam ja ili druge kolege otišle, ali neka žive za tu Hrvatsku, tu drugačiju Hrvatsku. I nema nikakve šanse da nećemo uspjeti. Ja sam vam uvijek optimista i između ostalog svjedočimo i sa svojim djelima. Hrvatska mora biti otvorena prema svijetu. Ona mora prihvaćati druge. Ona mora razumjeti drugačije poglede. Hrvatska mora biti tolerantna prema drugima. I ono što je najvažnije, ja to moram ponoviti na kraju, moderna Hrvatska država je nastala na velikoj žrtvi koja je povezana sa Domovinskim ratom. To je jedno veliko nasljeđe, ali i obveza generacijama koje dolaze da čuvaju Hrvatsku. I onda, kad vi to sve spojite u jedno, dogodit će vam se Hrvatska u koju će ljudi dolaziti, u koju će najbolji znanstvenici iz svijeta dolaziti. Jer kombinaciju takve ljepote i kombinaciju takve kvalitete života, takvih dobrih ljudi, vi ne možete pronaći jednostavno, a ja putujem po svijetu. Evo, nadajmo se da je tako. Ili opcija povratak u politiku? Pa, politika meni nije predmet interesa, ali ću učiniti sve
da pomognem onima koji vode Hrvatsku državu kako bi Hrvatska bila što bolje pozicionirana. Jer li vi dobro znate da se riječima znanstvenika, liječnika ili kroz osobne kontakte mogu ostvariti daleko veći učinci za razvoj države od onih koji nosi politika. Temeljna poruka svim političarima da moraju paziti da im mandat traje samo 4 godine i da nakon 4 godine treba hodati ulicama hrvatskih gradova, gledati ljude u oči, rukovati se s njima. Ja mislim da svi žele hodati ponosno ulicama. Ako tako nisu željeli, neka nakon ovog razgovora tako požele, jer ja najbolje mogu svjedočiti zapravo koliko se isplati živjeti čestito i časno i u konačnici, ako govorimo o budućnosti Hrvatske, najbolji način kako imati sjajnu budućnost je kreirati. Upravo mi, niko drugi nego mi. Evo, profesor Primorac, hvala vam na ovom zanimljivom, inspirativnom razgovoru. Puno uspjeha vama i vašem znanstvenom radu i suradnicima. Hvala na gostovanju emisiji. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio profesor dr. Dragan Primorac. Budite s nama ponovno u utorak u isto vrijeme. Lijep pozdrav!